Pokrenite novi projekt odabirom ikone na gornjem panelu. Selektirajte donji dio zida i učitajte element s jednim vratima. Selektirajte element. Na desnom panelu se nalaze informacije o položaju elementa u prostoriji. X označava položaj elementa u smjeru lijevo-desno. Primijetite da crvena strelica na selektiranom elementu pokazuje upravo u tom smjeru. Strelica je iste boje kao i oznaka X. Y označava položaj elementa u smjeru gore-dolje. Zelena strelica ima istu boju kao i oznaka Y. Z označava položaj elementa u smjeru naprijed-natrag. Plava strelica na selektiranom elementu pokazuje upravo u tom smjeru. Trenutno u polju X piše 0, što znači da je položaj elementa u smjeru desno 0 mm. Ako želimo pomaknuti element u desno, trebamo mu dodijeliti drugu vrijednost za X. Recimo da ga želimo pomaknuti tako da bude udaljen 1 metar od lijevog zida prostorije. U polje X upišite 1000 i pritisnite Enter. Element se pomaknuo u desno. Sada je njegov položaj po X jednak 1000. Ako nam nije bitna precizna pozicija elementa, možemo ga pomaknuti pomoću njegove crvene strelice. Postavite kursor miša na crvenu strelicu elementa. Kursor miša će promijeniti oblik iz strelice u križić. To je lakše učiniti na vrhu crvene strelice koji je malo širi. Pritisnite lijevu tipku na mišu i ne puštajući je, pomaknite miš u desno. Element će promijeniti svoj položaj u prostoru u smjeru crvene strelice. Kad ste zadovoljni, pustite lijevu tipku miša. Upišite 0 u vrijednost X da bi vratili element u početni položaj. Učitajte element koji ima dvoja vrata. Element se učitao odmah do prethodnog elementa. Promijenite širinu elementa s jednim vratima na 800. Ne zaboravite nakon upisa pritisnuti tipku Enter. Lijevi element se proširio i djelomično ušao na mjesto desnog. Selektirajte desni element, primite za njegovu crvenu strelicu i pomaknite ga u desno. Primijetite da se pojavila crvena linija. Ona signalizira da će se element poravnati uz već postojeći. Otpustite tipku miša i element će se postaviti točno uz prethodni element. Kliknite mišem na pod za ukidanje selekcije, pa ponovo odaberite desni element. Time je obnovljen prikaz informacija o elementu. Primijetite da je njegov položaj u X smjeru 800. Ponovo ga primite za crvenu strelicu i pomaknete u desno za otprilike njegovu cijelu širinu. Sada ćemo ručno upisati njegov položaj u X smjeru. Kako ćemo ga izračunati? Treba nam položaj lijevog elementa koji moramo dodati širinu lijevog elementa. Položaj lijevog elementa je 0, a širina 800. Zato položaj desnog elementa treba biti 0 plus 800 što iznosi 800. Selektirajte desni element, a u njegov X upišite 800. Bio je ovo vrlo jednostavan primjer, pa ćemo napraviti još jedan, samo malo složeniji. Selektirajte desni element i pomaknite ga po X na 2500. Zadatak je lijevi element suziti na 450 i postaviti uz desni. Selektirajte lijevi element i postavite mu širinu na 450. Izračunajmo sad potrebnu poziciju lijevog elementa. Desni element je na položaju 2500, a lijevi element ima širinu 450. Pozicija lijevog elementa je zato 2500 minus 450, što iznosi 2050. Upišite 2050 u X lijevog elementa. Naravno, mogli smo to napraviti i pomicanjem pomoću miša. Tada bi program sam poravnao elemente. Pretpostavimo da između ova dva elementa treba biti razmak od 300 mm. Tada je nužno poziciju izračunati i upisati ručno. Ona je 2500 minus 450 minus 300 jednako 1750. Upišite je.
Idemo se poslužiti malim trikom za provjeru. Učitajte bilo kakav element i postavite ga po x na 0. Promijenite mu širinu na 300. Ako smo prije dobro računali, razmak između prethodna dva elementa trebao bi biti 300. Zato bi novi element trebao stati točno između njih. Primite ga za crvenu strelicu i pomaknite ga između prethodna dva. Točno se pozicionirao, što znači da smo dobro izračunali. U praksi promjena položaja elemenata u smjeru y nije zahtjevna. Elementi su najčešće na podu pa im je položaj y jednak 0. Ako ih treba podignuti, onda se y mijenja na unaprijed poznatu vrijednost. U slučaju kuhinja, ona je vrlo često 1400. Podignimo jedan od elemenata na 1400, bez obzira što se radi o podnom. Za rad s pozicijom z, prvo moramo nešto naučiti o ishodištima ili polaznim točkama. To ćemo obraditi u sljedećoj lekciji. U ovoj lekciji smo naučili: položaj objekta u prostoru se određuje pomoću tri osi: x, y i z. X je u smjeru lijevo-desno, y je u smjeru gore-dolje, z je u smjeru naprijed-natrag. Boje oznaka x, y i z odgovaraju bojama strelica koje pokazuju u njihovim smjerovima. X na krajnjoj lijevoj strani je 0. Y na podu je 0. Prilikom pomicanja, korpus će sam poravnati elemente jedan od drugog ako su dovoljno blizu. Ovo je bilo sve u trećoj lekciji. Više informacija o korpusu RC pronađite na našoj internet stranici.